Hvala lijepo, dobar dan još jednom svima. Zahvaljujem na dolasku na tiskovnu konferenciju. Tema koja je izglasavanje rezolucije o genocidu u logorima Jasenovac, Dachau, Mauthausen u crnogorskom parlamentu, koja je izglasana u petak 28. lipnja ove godine. Sasvim jasno i nedvosmisleno moram u ime ili ispred domovinskog pokreta reći da je izglasavanje navedene rezolucije neprijateljski akt kojim Crna Gora ponavlja povijesnu pogrešku kako je napravila i tijekom domovinskog rata, kada se jednako kao i danas, što je najžalosnije, dakle 30 godina nakon, nesamostalno i vazalski podčinila tada velikosrpskoj politici, danas politici srpskog sveta. I dok Crna Gora ovakvim postupanjem gazi preko svoje samostalnosti, slobode, državnosti, potrebno je radi rasvjetljavanja pozadine ovog čina objasniti i iznijeti sljedeće činjenice. Do ovog izglasavanja sasvim nevažne, nebitne rezolucije u kontekstu vremena, a i prostora o kojem govorimo, krije se jedan jedini motiv i povod, a to je izglasavanje rezolucije UN-a o genocidu u Srebrenici, gdje je sasvim jasno cijeli svijet, praktično krovna instanca na razini čovječanstva, rekla svoj stav o jednom zločinu, ratnom zločinu, o jednom genocidu koji je počinjen u ratu koji se vodio u Bosni i Hercegovini 90-ih. I što se događa sad sa ovim potezom, što je zapravo cilj politike srpskog sveta, davno definiran cilj iz memoranduma Sanua, izjednačiti krivnju svih država i naroda ako se već ne uspije izbjeći krivnja za ratove koji su pokrenuti u Miloševićevo doba, dakle u organizaciji istog tog Sanua, odnosno velikosrpske politike. Kako nisu u tome uspjeli, Srbija, odnosno Vučić, je mudro sada pustio Crnu Goru, s kojom je, nažalost, ovladao i podijelio crnogorsko društvo, a da je tome tako, svjedoči vam i broj glasova, gdje od 81 člana crnogorskog parlamenta, njih 41 glasao za ovu rezoluciju, i na čijem je čelu ne slučajno Andrija Mandić, četnički vojvoda, kao predsjednik crnogorskog parlamenta. Nevjerojatna je činjenica, dakle, da parlament na čijem je čelu četnički vojvoda ide sa nekakvom rezolucijom ili deklaracijom u kojoj se osuđuje Jasenovac, Dachau, Mauthausen i ostali logori, poprišta najtežih zločina tijekom Drugog svjetskog rata. Izjave koje pri tome daje predsjednik Crne Gore, Jakov Milatović, su pranje ruku i jednostavno su nedostatne i nisu na razini trenutka kojeg bi on kao predsjednik jedne suverene države, države koja teži euroatlantskim integracijama, koju bi trebao imati i vrijednosti koje bi trebao zastupati. Tim više moramo znati da ovo Hrvatskoj ne može naštetiti i neće naštetiti, međutim, trenutak jedan gdje joj može naštetiti, a što nije cilj Hrvatske države, jednako tako ni domovinskog pokreta, koji težimo dobrosusjedskim odnosima, pa i sa Crnom Gorom, treba pozvati upravo te koji su donijeli ovaj akt, podsjetiti ih da ne tako davno, upravo pod kapom velikosrpske hegemonije, danas srpskog sveta, su ti isti Crnogorci iz iste te države napali Hrvatsku i sudjelovali u zločinima za koje su se poslije kajali i ispričavali i ne znam što sve ne. Domovinski pokret jasno ovdje šalje poruku da prepoznajemo o čem se radi, da jasno i nedvosmisleno stojimo uz podršku crnogorskom narodu i državi u onom dijelu u kojem teže
demokratskom slobodnom svijetu, euroatlantskim integracijama, gdje će apsolutno imati svu moguću podršku Domovinskog pokreta i Hrvatske države, ali u ovom dijelu koji se opredijelio za Putina i Vučića, koji se opredijelio za srpski svijet, jednostavno prepoznajemo o čem se radi i vrlo jasno, nedvosmisleno, rezolutno ćemo se s tim znati nositi. Tako da, toliko evo na ovu temu, mislim da su poruke vrlo jasne, da su akti koji su, o kojima pričamo, toliko providni, toliko prozivni, da o njima ne treba trošiti riječi. Nažalost, jasno nam je da Crna Gora sa ovim sazivom vlasti koje ima trenutno je ništa drugo nego potčinjena, odnosno u jednom vazalskom odnosu sa Srbijom, i da iza ove priče zapravo stoji Aleksandar Vučić, njegova velikosrpska agenda i, nažalost, jedan velik dio Srpske pravoslavne crkve. Hvala vam lijepo.